Nedavna tragedija koja se dogodila u Srbiji, inače kada se dogode ovakve tragedije, potaknu mnoge da se pitaju gdje je Bog? Gdje je Bog kada mladi ljudi stradaju? Zašto Bog dozvoljava zlo, nevolju, tragedije, tugu? Upravo takva i slična pitanja sam dobio ovih dana na društvenim mrežama, i to vrlo čak i ljutita pitanja. Gdje je taj tvoj Bog? Gdje je taj vaš Bog? Zašto zlo? Mi kao vjernici znamo da je uzrok svakoga zla grijeh. A grčka riječ hamartija, koju prevodimo kao grijeh, znači promašiti cilj. Dakle, grijeh znači promašaj cilja, promašiti cilj. Naši praroditelji su svojim neposluhom pali u grijeh. Kada je čovjek rekao Bogu da ga ne treba, da može bez njega, da može živjeti dakle sam, promašio je cilj, odvojivši se od apsolutne dobrote, od apsolutne ljubavi, od onoga koji život daje. Čovjek je izgubio smisao i svrhu života, slika Božja, po kojoj je čovjek stvoren. Nagrđena je, izobličena je grijehom. Budući da je poslušao i povjerovao sotonskoj laži, a mi znamo da je Sotona lažac, tako nam ga predstavlja Biblija, čovjek je grijehom sve više prljao tu sliku Božju u sebi. Sotona mrzi čovjeka. On je, kako neki prijevodi kažu, čovjekoubica ili krvnik ljudi. Čak se i tako prevodi u nekim prijevodima. I vrlo su se brzo, prvim ubojstvom Abela od strane njegovog brata Kaina, vidjeli katastrofalni rezultati vjerovanja Sotoni, vjerovanja sotonskoj laži. U generacijama koje su dolazile, Bog je slao svoju riječ, svoje proroke, kako bi shvatili pogubnost odvajanja od Boga. Po prorocima Bog je govorio: vratite se k meni, vratite se k meni. Ali čovjek je češće birao život bez Boga nego s Bogom. Na kraju je sam Bog došao na svijet u osobi svoga sina Isusa Krista. I što se dogodilo? Bezbožnost i grijeh ljudski odveli su i Krista na križ. Prikovali su ga na križ. Ali on s križa doziva i grli griješnika. Razbojniku do sebe je obećao: još danas ćeš biti sa mnom u raju. Bog je bio na križu. Bog je bio na križu. Bog je umirao. Bog je prolazio kroz takve patnju smrti. Sjetimo se toga svakoga puta kada pomislimo da Bog ne razumije naše patnje, nevolje i stradanja. Naravno, Bog ne može umrijeti. I Bog u pravom smislu nije umro. Ali u osobi, u tijelu svoga sina Isusa Krista prošao je agoniju smrti koju svaki čovjek mora proći. I ono što je još gore, svu patnju, strašnu patnju tjelesne smrti. I nemojmo reći, dakle, kako sam rekao malo prije, Bog nas ne razumije. Kristova žrtva ljubavi i danas se nudi čovjeku. Gdje je Bog? Između ostaloga možeš ga pronaći na križu.
raširenih ruku te grli i priziva k sebi. Ali mnogi ga ne žele. Oni ne žele Boga u svome životu. Oni ne žele Boga u svojoj obitelji. Ne žele Boga u školi. Ne žele Boga u društvu. I zabiru život bez Boga. Brinu za prolazno, brinu za materijalno. O svemu brinu, ali ne brinu o duši. Prolazno pozlačuju, a dušu nagrčuju, prljaju, uništavaju. A duša je ta o kojoj se trebamo brinuti. I obnavljati sliku Božju u nama. A slika Božja u nama ne može se obnoviti sa, dakle, drugačije nego samo zajedništvom s Bogom. Nju ne mogu obnoviti ni škola, ni društvo, ni psihoterapija, pa čak formalno ni crkva, ako mislimo da ćemo samo time što pripadamo crkvi deklarativno biti pročišćeni i očišćeni. Zato je od životne važnosti vratiti se Bogu, imati zajedništvo s Bogom. Tada ćemo s promašenog cilja vratiti se na pravi put. Imat ćemo smisao i svrhu života. Čovjek koji promaši cilj i svrhu života ne cijeni ni vlastiti ni tuđi život. Budući da nema zajedništva s Bogom, koji jedini daje trajni i apsolutni mir, u njegovom srcu vlada nemir. A taj nemir on širi oko sebe. Netko tko učini, dakle, najgora moguća zlodjela, on je zapravo pokazao da nije imao mir u svome srcu, da nije imao smisao života i da ne cijeni, kako rekao, ni svoj, ni tuđi život. Nema mira bezbožnicima, kaže Izaija u 57.21. Sveti Augustin kaže, za sebe si nas, Gospode, stvorio i nemirno je srce naše dok se ne smiri u tebi, Bože. Duša koja je nepomirena s Bogom poprimila je ružnoću zla. Čovjek koji ima zajedništvo s Bogom, u kojem se obnavlja slika Božja, koji ima mir u svome srcu, on će zračiti dobrotom i ljubavom. Kada na tome poradimo, kada njegujemo našeg duhovnog čovjeka, svoju dušu, dakle, riječju Božjom, molitvom, trajnim zajedništvom s Bogom, tada ćemo biti najbolji uzori, dakle, svome supružniku, supruzi, djeci. Tada ćemo biti, dakle, uzori kao roditelj. Tada ćemo biti uzori na svome radnom mjestu, u društvu, umjesto nakaradnih i problematičnih osoba koji putem društvenih mreža, ali i javnih medija poprimaju sve više prostora i postaju uzor mladima i djeci. Bog izaziva nas da imamo zajedništvo s njim i da kao oni koji imaju prave vrijednosti i promiču te prave vrijednosti budemo, dakle, uzor kristolikosti, ako hoćemo tako se izraziti. Zato hvala Bogu za one koji koriste i društvene mreže da bi donijeli evanđelje u tom, dakle, možemo reći, izvoru različitog, ne samo dobrog, već uglavnom smeća koje se nudi čovjeku. Ipak postoji glas onih koji navještaju Božju riječ. Jer ono što sijemo, to ćemo i žeti. Ne možemo sijati zlo, dozvoljavati da se u naša srca useli zlo, u srca naše djece, mladih, sije zlo i da očekujemo dobre rezultate. Roditelji zanemaruju Božju riječ, ne dolaze u crkvu, ne vode svoju djecu u crkvu i onda se pitaju, pa zašto se sad nešto događa? Pa što si sijao, čovječe? Što smo sijali? U što ćemo, dakle, ulagati kao društvo, kao obitelj, kao crkva? Takve ćemo rezultate vidjeti. Danas se sve više govori o nekakvim progresivnim vrijednostima. I kakve nam to vrijednosti društvo bez Boga nudi? Kada govorimo o zaštiti nerođenih, o bračnoj zajednici,
kao isključivoj zajednici muškarca i žene, kada govorimo o Bogom danom rodnom identitetu i spolnom identitetu, ljudi o nama govore da smo čudaci, da smo religiozni fanatici, da mrzimo, da smo isključivi. Jučer slušam u medijima, nazivaju one koji se zalažu za život nerođenih da su retrogradni, da su zaostali, da su negdje u srednjem vijeku. Jel možete to vjerovati? I dok osobe koje se zalažu, dakle, za prekid života nerođeni dobijaju nagrade kao osobe godine, kada se pod vrijednostima propagira nemoral, kada se, oprostite mi na izrazu, znam da će mi to neki zamjeriti s obzirom na sinoćni događaj, kada se pokazivanje strašnica iz kojih viri ruža smatra nekom vrijednošću i, dakle, kulturom, i šaljemo takve da predstavljaju našu zemlju, kada se u medijima daje prostor osuđivanim kriminalcima, da ne napravim dalje, zašto se čudimo da kao društvo doživljavamo moralni pad? Dok se ne vratimo pravim Bogom danim vrijednostima, ne možemo ni očekivati da će nam kao društvo biti bolje. Nažalost, vidjeli smo kako se mnogi i u situaciji koja se dogodila, evo, prije nekoliko dana, solidariziraju na društvenim mrežama s ubojicama, dive im se, čestitaju im, nadahnjuju ih da i sami, dakle, nadahnjuju se da i sami počine slične zločine. Sve je to pokazatelj razorne moći Sotone i na koji način odjeluje u onima i po onima čijim srcem zavlada. Mnogi su ovu tešku tragediju iskoristili da još jednom iskažu svoju mržnju prema drugome narodu. Tamo gdje je mržnja prema drugome i drugačijem, tamo nema Boga. A gdje nema Boga, ima zla. A oni koji mrze drugoga, jer pripada drugome narodu, pa drugoj vjeri, ako hoćemo, drugoj kulturi, oni su daleko od Boga. Dakle, rekli smo kako su mnogi ovih dana postavili pitanje, kako se pitaju gdje je Bog? Gdje je Bog? To je dobro pitanje, ali ne trebamo ga postavljati tamo kada je neka nevolja. Trebamo postavljati to pitanje svakodnevno sebi. Gdje je Bog? Gdje je Bog u mome životu? Gdje je Bog u vašem životu, u vašem srcu? Imamo li trajno zajedništvo s njim? Ljubimo li ga? Služimo li mu? Vjerujemo li njegovoj riječi? Da li nam je stalo do njegove volje u svome životu, do njegovih zapovjedi? Gdje je Bog u mom životu? Gdje je Bog u mojoj obitelji? Odgajam li djecu u duhu i strahu Gospodnje? Dajem li im dobar primjer svojim kršćanskim životom? Odlazim li s njima u crkvu? Molim li se s njima? Čitam li Božju riječ s njima? Mnogi su ostajali doma dok su im djeca dolazila u crkvu jer su morala na vjeronauk. I danas su mnogi doma jer ih ne zanima ni Bog, ni crkva, ni Biblija. Ali kada dođe gusto, kada dođe problem, gdje si Bože? Gdje si sad Bože? Kada djeca prave probleme, kada pokazuju da su daleko od Boga i od njegove volje, pa gdje je Bog sada? Gdje je Bog? Na mome radnom mjestu. Jesam li autentičan svjedok Krista koji me ljubi i koji po meni želi da se proslavi? Obavljam li pošteno svoj posao ako sam poslodavac? Jesam li pošten prema svojim radnicima? Svjedočim li i drugima ljubav Božju? Jesam li uistinu onaj po kome ljudi mogu vidjeti da služim Bogu? Mogu li prepoznati pod navodnicima Boga u meni? Boga koji živi u meni? Jer kada smo u zajedništvu s Bogom, Bog će nam biti tamo gdje smo i mi. Bog će biti tamo gdje sam ja i gdje si ti. Ljudi će u nama prepoznati onoga kome služimo, koga ljubimo, onoga koji je svrha i smisao naših života. Ali nažalost, mnogi tjeraju Boga od sebe. Ne žele. Ne žele ga u obitelji, ne žele ga u društvu, ne žele ga u našim školama. U zadnje vrijeme ne žele ga u nekim crkvama. Jer propovijedaju i propagiraju samo neko progresivno,
evanđelje koje veze nema sa izbornim evanđeljem. Oni u te svoje liberalne crkve uvode dakle, različite prakse koje su daleko od objavljene Božje volje. Da, trebamo postaviti pitanje gdje je Bog. Trebamo postaviti pitanje, dakle, da li je doista Bog među nama? Gdje je Bog u našim školama? Gdje je Bog u našem društvu? Jesmo li ga protjerali? Želimo život bez Boga. Želimo školu bez Boga. Želimo društvo bez Boga. A kada dođe nevolja, prizivamo ga. Odnosno, želimo da bude tu samo tada. Ali Bog ne želi biti usputna stanica. On ne želi biti hitna pomoć. Mada u svojoj ljubavi će uskočiti i tada da nam pomogne i da djeluje. On želi da ga slijedimo, a ne da očekujemo da on nas slijedi, da bude tu negdje blizu, pa kada nam treba da mu otvorimo vrata svoga života. Kada smo u trajnom zajedništvu s Bogom, tada smo u zaštiti Višnjega, kaže nam psalmist u 91. psalmu. Pravo je dakle pitanje ne gdje je Bog. Pravo je pitanje gdje je čovjek. Jer dok Bog traži čovjeka, zove ga k sebi, čovjek je taj koji ne želi Boga. On ga tjera od sebe. I onda se usuđuje samo u nevolji pitati gdje je Bog. Bog je tamo gdje smo odlučili da bude. Ako želimo da bude izvan našega života, daleko od naše djece, daleko od društva, ako želimo da se ne miješa u naše živote, zašto onda očekujemo da Bog intervenira samo u nevolji? Zlo koje se događa oko nas i koje i nas same pogađa, uvijek je alarm za ozbiljan poziv da se vratimo Bogu i kao pojedinci i kao zajednici. Poput izgubljenog sina, da dođemo k sebi. Da shvatimo da je u domu našeg oca najbolje. Da je on, dakle, taj koji nam može dati jedini blagoslov, svrhu i cilj našega života. Tada zasigurno nećemo promašiti cilj. To ne znači da nikada nećemo počiniti grijeh, ali ćemo svakodnevno imati na umu da svojim grijehom žalostimo Boga. Dolazit ćemo Bogu koji nam iskazuje milost i daje snagu Duha Svetoga da živimo za njega. Nažalost, sve dok Gospod ne dođe, kraljevstvo tame je uporno u svome djelovanju i mnoge zavodi. I što se bliži dan Kristovog slavnog povratka, Sotona sve više mobilizira svoje snage zla protiv čovjeka. Oni koje uspije pridobiti za sebe činit će zlo. Činit će ga i protiv onih koji služe Bogu. No na nama je da se vratimo Bogu. Da naše srce stekne najveću vrijednost. A to je mir Boži. Tada ćemo doista i u dobru i u zlu biti u sigurnim rukama onoga koji je rekao da nas iz njegove ruke ništa ne može oteti. Ništa ne može ubrati. Amen. Thank you.